Pa dakle, svima je već duže vrijeme jasno da nekoliko ministara u ovoj vladi potpuno nefunkcionalno i da, ne bi da su već odavno trebali zapravo biti smijenjeni. Plenković to naravno namjerno ne radi i time demonstrira, odnosno on u svojoj glavi misli da demonstrira određenu moć u tom smislu. Međutim, da, sada je vidljivo da i koalicijski partneri na neki način traže smjenu određenih ministara. Vidjeli ste jučer vjerojatno kritiku Radimira Čačića na ministra Banožića. Ako će biti imalo racionalnosti, ja bih rekla, kod premijera, on će krenuti u rekonstrukciju vlade. Mislim da je ono što je sad ključni moment je smijeniti možda i cijelo vodstvo u Ministarstvu graditeljstva, jer je dokazano da se dvije godine ništa nije napravilo po pitanju obnove i da ta ekipa obnovu ne može pokrenuti. Dakle, tamo su potrebne sistemske promjene od ministra nadalje da bi se ta obnova pokrenula. Međutim, nekoliko puta sam govorila, kratkoročna šteta za dugoročnu korist građana Plenkoviću nije prihvatljiv model. I to je naš problem. To je problem svih HDZ-ovih vlada, jer se zato reforme ne provode, zato se niti jedan proces koji je trebao započeti u ovoj državi da bi ona postala koliko toliko normalna zemlja, nije započeo, jer se kalkulira sa kratkoročnom koristi. Ja? Između ostalog, to vam je i pitanje stambene politike. I pitanje toga zašto se oporezuje rad, a ne oporezuje se nekretnine i kapital. Zato što to nekome nije kratkoročno isplativo. A to što dugoročno svi to plaćamo, veliku cijenu, to HDZ nije briga.